podržavam peticiju za povlačanje zakona o slobodi vjeroispovijesti iz procedure, jer je Mitropolija Crnogorsko-Primorska ono središte iz kog je nastala Crna Gora i naša viševjekovna kultura. Naše crkve i manastiri su prag koji dijeli svijet sakralnog od profanog, materijalnog svijeta, svijeta koji sve više tone u banalnost. Crkva je po svojoj mističkoj prirodi izvan bilo koje partije i države. Crkva je mjesto okupljanja, zajedništva i sabornosti. Naša Mitropolija Crnogorsko-Primorska je živi svjedok tradicije i naše kulturne baštine. Budimo dostojni slavne tradicije Petrovića i slobodne Crne Gore. Sačuvajmo i odbranimo naše hramove i manastire, budimo dostojni predaka. Yeah!